za tržište plina ne postoji nigdje u Europskoj uniji. Ja volio bih znati gdje postoji takvi natječaj. Znači, podsjetit ću, HERA je regulator tržišta, oni određuju uvjete natječaja, mijenjali su ih od prvog do drugog natječaja u zadnjih mjesec dana. I oni su ti koji su kreirali tržište, podsjetit ću se 2022. godine, kada su svi tržišni opskrbljivači prekidali ugovore sa građanima jer su cijene plina na međunarodnom tržištu otišle gore i onda se to više nije isplatilo, a tada je GPZO morao uletiti i primiti 70.000 dodatnih kućanstava usred zime kako ne bi ostali bez plina i tad naravno smo to preživjeli, iako nismo mogli predvidjeti da će morati kupiti plin za dodatnih 70.000 kućanstava po skupim cijenama, ali smo i to preživjeli. Znači, tako je tržište da tržišni opskrbljivači kad im se to isplati ulaze, kad im se ne isplati prekide ugovore sa građanima i onda javni opskrbljivači preuzimaju cijeli rizik na sebe i moraju spašavati stvari. Znači, to nije normalno tržište. S druge strane, kako može biti normalan natječaj gdje vi ne tražite među uvjetima niti da tvrtka ima dovoljne ljudske kapacitete, niti da ima digitalne alate koji su potrebni za taj biznis, niti da ima obvezujuću ponudu poslovne banke da će financijski pratiti taj biznis, tako povećanje plinskog biznisa, niti da ima obvezujuću ponudu o kupnji plina. Ništa od toga ne trebate imati da zadovoljite uvjete natječaja. Znači, ponavljam, Međimurje plin nema kapacitete ljudske. Oni su rekli da će oni tek sad ići zapošljavati, da će tek ići sada otvarati poslovnicu, to trebaju sve napraviti do 1. listopada kada zapravo počinje ta usluga. I još jedno ću ponoviti, za one koji kažu da smo dali preveliku cijenu. Znači, cijena prije 3 godine koju je GPZO dao je bila 9,6 eura. Sadašnja cijena od 10,2 eura je oko 7% veća, a u te 3 godine je bila inflacija 20%. Imamo pola eura mjesečno, a morat će se svi građani prebacivati na Međimurje plin. S druge strane, isto tako kaže da oni imaju 75 zaposlenih Međimurje plin, a GPZO ima 100. Međutim, ono što, to je bacanje magle, zato što Međimurje plin nije odvojio distribuciju od opskrbe. Znači, ako ćemo tako gledati njihovi zajedno u distribuciji opskrbe 75 ljudi, onda mi imamo oko 500 ljudi, a ne 100 kako on imputira. Tako da ni to ne stoji. Tako da, evo, doista potpuno apsurdno, a mislim, recite vi meni da li je normalno da Zagrebačka plinara na svom području neće Zagrepčanima sada pružati plin, a Međimurje plin neće na svom području, znači oni su odustali od svojih građana zato da bi preuzeli Zagreb. Jer oni ne smiju i u Međimurju i u Zagrebu pružiti opskrbu plina. Je li to apsurdno? Da pojedinačni vlasnik grad Čakovec im je odbio dati suglasnost da ih financijski prati. Je li to normalno? Znači, 100% javna tvrtka Međimurje plin izgura sa tržišta 100% javnu tvrtku Gradsku plinaru Zagreb. Odustane od svog tržišta, a preuzme Zagrebačko tržište. To sve pitajte predsjednika HNS-a Međimurskog. Pa dobro, evo, prije svega nek HERA objasni kako je moguće da takva dva natječaja izađu u mjesec dana. Evo, neko ne objasni, jer ne kažu u koje države članice Europske unije postoje takve uvjeti natječaja. To je za njih pitanje. I doista bi volio znati odgovore na to. Jer, kao prvo, zašto su poništili prvi natječaj? Poništili su prvi natječaj na kojem Međimurje plin nisu dao veću cijenu. Rekli su zbog sigurnosti opskrbe plina. I zbog prevelike koncentracije. Ali tada je HEP isto tako izgubio svoje područje Slavonije od Međimurje plina. Sad HEP nije izgubio svoje područje i sada je taj natječaj nije poništen drugi put. Mislite da su ga poništili samo radi HEP-a? Ne mislim da su ga poništili radi HEP-a, nego hoću reći da takvi natječaji nisu uobičajeni i nije normalno da imaju kriterije da vi u ovom trenutku ne morate imati ni ljude, ni digitalne alate da možete pružiti tu uslugu, da ne morate imati obvezujuću ponudu od banke, da ne morate imati obvezujuću ponudu za kupovinu plina i da svejedno možete dobiti posao da 10 puta povećate svoj broj korisnika. I ostavite svoje matično područje i preuzete drugo. Gdje to? Je li to normalno? Sad ne ulazeći u razloge, to će se još preispitivati, činjenica je da je jedan natječaj poništen, da je postojala ta druga šansa. Postoji li sad žal da se nije išlo s nižom cijenom taj drugi? Išlo se sa nižom cijenom, u tome je poanta. Znači, na prvom natječaju je GPZO išao sa 10,9 eura, a Međimurje plin sa 10,8 eura. Na drugom natječaju je GPZO išao sa 10,2 eura, a oni su išli sa 9,5 eura. Znači, išlo se na najnižu moguću točku. Pregovarala se sa dobavljačem da se još spusti cijena plina za kupovinu plina od dobavljača kako bi se išlo sa najnižom mogućom točkom bez ikakve dobiti. Ja ću vas podsjetiti, prošle godine je dobit GPZO-a bila 0,3%. Znači, nula, pozitivna nula.
Znači, na 300 milijuna, preko 300 milijuna prihoda oni su imali dobit od, ne znam, par sto tisuća evra. Znači, oko 0,3%.